Nakon prošlogodišnjeg porinuća, istraživački kruzer Scenic Eclipse 2 danas je isplovio prema Lisabonu, gdje ga čekaju prvi putnici. Smatram da je ovo veliki doprinos i brendiranju hrvatske brodogradnje upravo u izgradnji polarnih kruzera, dakle ovakav brod trenutno ne postoji nigdje drugdje u svijetu. Brod će ovoga ljeta ploviti Mediteranom, a karte će se moći kupiti i za islandsku i škotsku turu. Cijene su za hrvatske prilike paprene. 12-dnevno putovanje iz Lisabona za Barcelonu 7700 funti po osobi, a za smještaj u ultraluksuznim apartmanima 28000 funti. She comes from a revolutionary idea which is to offer exceptional ultra luxury comfort of a private yacht with exceptional technology, the most advanced technology, so we can reach unique remote places on the planet. Cijena izgradnje ovog luksuznog kruzera iznosila je 170 milijuna eura, a udio domaćeg grada i materijala iznosi oko 50% njegove vrijednosti. Još jedan biser u smislu hrvatske brodogradnje je zaista ogroman doprinos i hrvatskoj industriji, hrvatskom izvozu, hrvatskoj proizvodnji, ja bih rekao pameti, iskustvu i znanju svih vas koji se bavite brodogradnjom u najrazličitim aspektima. Na današnjem tržištu velika je rijetkost da neki brod bude izgrađen u predviđenom roku, a kamoli prije roka. Ipak na riječkom brodogradilištu uspjeli su završiti projekt 3 mjeseca ranije i to unutar budžeta. Gradnju je vodila hrvatska tvrtka koja je dio Sinekove grupacije, dok je dio 3. maja bio u podkoncesiji. This unique result has once again proven that Croatia has an excellent engineering staff with irreplaceable experience as well as skilled shipbuilders. I also believe it shows how international companies can invest in Croatia with confidence. Brod prima 228 gostiju, o kojima se brine otprilike jednak broj članova posade. Ovakvo putovanje u all-inclusive uvjetima omogućuje putnicima da na prilično komforan način vide odredišta koja su nekada bila dostupna samo istraživačkim brodovima.